Draga braćo i sestre, dragi vjernici, čitam jutros jednu kratku priču koja nosi naslov Ti si jedinstveno biće, priča za svakoga. Zapravo, to je dječja priča, ali je za odrasle. U jednom gradu živjeli su drvenici, odnosno lutke od drveta, i sve su bile različite. Ali kako bi koja lutka doživjela uspjeh, na nju bi se kačila zvijezda. A na ove lutke koje nisu bile sposobne i što su više bile nesposobnije, na njih bi se kačile crne točke. Zato su neke lutke bile ponosne jer imaju na sebi puno zvijezda. A glavni lik ove priče, Pulcinello, on je bio pun crnih točaka. Što bi god pokušao uspjeti, nije mu išlo za ruku. Bio je tužan. A sve su lutke imale u svojim džepovima i zvjezdice i crne točke. I tako su lijepili jedni na druge, ovisi o uspjehu i neuspjehu. Zar to nije danas u društvu? Zar mi danas ljude koji su uspješni ne zovemo zvijezdama? Zar oni danas na sebi nemaju puno zvijezda? A ovi koji su neuspješni, na njih se lijepe crne točke. Crne točke neuspjeha. I to još više te ljude ubija ili baca u depresiju. Zato ti često postave pitanje, ma tko si ti, što se javljaš, što si ti uspio u životu? Onda za neke ljude kažu, oni su uspješni, oni su stvorili toliko novca. Današnji se život samo promatra kroz uspjeh. Validnost uspjeha, što si postigao, što si stekao na ovome svijetu. I zato mnogi trče za zvjezdicama. Ljubav čak više nije bitna. Doista mi živimo u stoljeću kad ljubav nije bitna. Bitnije od ljubavi je zvijezda i zvjezdice, karijera. Koliki napuštaju obitelj zbog karijere. Tu je i žena i djeca, ali važnija je karijera. Tu je suprug i djeca, ali važnija je karijera. Pa i u crkvi, nažalost, nije dovoljno biti svećenik. Što si postigao u crkvi? Imaš li karijeru? Zato danas mnogi svećenici trče za karijerom. Evo da vam bude lakše, možda sam i jedan bio sam od njih. Ali što stariji vidim da je bolje biti bez zvjezdica. To treba priznati. Svi smo mi, nažalost, prisutni u ovome društvu i mi ne možemo se obraniti od tog pritiska da moraš nešto postići, moraš nešto uspjeti. Tvoj život mora imati cijenu, uspjeh. I taj Pulcinello bio je nesretan. Na njemu su bile samo crne točke. Jednog je dana došao do Elija, a Elija je slika Boga, jer Elija je stvorio svaku lutku. Onda mu je Eli rekao, Pulcinello, ne brini, pusti te crne točke, jer ti jesi savršen, stvoren si baš onaka kakav jesi, kakvog te ja volim. I kad mu je to rekao Eli, kaže priča, već je jedna točka opala s Pulcinella. To znači, mi smo samo ono što smo pred Bogom. I normalno, ako išli pred ljude i tražili što oni misle o nama, da će oni na nas stavljati crne točke neuspjeha. I uzalud su te svjetske zvjezdice koje nam kače po nama. To su ordeni koji su prolazni. Ali kako je lijepo biti čist pred Bogom. Kad ti Bog kaže, ja sam te stvorio, u svoje sam te dlanove urezao, ti si moj. I zato ti vrijediš po mojoj ljubavi, a ne po svome uspjehu i neuspjehu. Evo što je danas postao život. Ili ćemo biti skupljači zvjezdica, ili ćemo biti osuđeni zbog crnih točaka neuspjeha. Ali ni jedno ni drugo nije važno. Najvažnija slika koju nosimo u sebi je ona kakvi smo pred Bogom. A pred Bogom možemo biti ono što jesmo. Isus nam daje sliku svoga života, križ, neuspjeh,
i na njega su lijepili crne točke. Ako si ti Krist, spasi sebe, siđi s križa. No Bog ostaje ono što jest pred Bogom Oce. I tako i mi trebamo ostati ono što jesmo. Naš je život puno veći od uspjeha i neuspjeha. Naš je život jedino ljubav. Mi smo živi samo onoliko koliko smo ljubili i dali se ljubiti od Boga.